Dobro, sad tu utakmicu protiv Vojvodine smo već arhivirali, to je za nas završena priča. Najvažnije smo uzeli jedan bod koji se broji. Sad nam dolazi ekipa Javora koja je također dobro startovala i pobedila Crvenu zvezdu. Sigurno da očekujem tešku utakmicu. Nije malo lako kao što su i sve utakmice u našem prvenstvu. Imaćemo dodatni problem što je njihov trener ovdje bio 2,5-3 godine, poznaje jako dobru ekipu, poznaje sve igrače. Međutim, nadam se da ako budemo skoncentrisani i ono sve što se dogovorimo, da možemo doći do pobjede i tri vrlo važna boda koja bi nam mnogo značila pošto je prava utakmica kod kuće. Pa dobro, znate kako, u principu uvek postoji to jedno mjesto koje ako izađe neki kvalitetan igrač koji može da bude za nas pojačanje. U principu imamo na svim mjestima po dva igrača, ali znate kako, dok god traje prelazni rok, dok god postoji mogućnost, sigurno da ako dođe neki igrač, ako se pojavi neki igrač koji će doneti prevagu, koji će nam biti pojačanje, sigurno da bi ga rado prihvatili.